Godina na izmaku bila je puna izazova i neviđenih situacija. Suočili smo se sa najvećom zdravstvenom krizom u posljednjem stoljeću, koja je uzrokovala najozbiljniju gospodarsku krizu od Drugog svjetskog rata. Evropska unija je spremno odgovorila na izazov i kroz značajan paket oporavka pokazala svoju globalnu ulogu i solidarnost državama, članicama i zemljama partnerima. Pandemija koronavirusa je nepovratno promijenila naše živote, ali i naglasila važnost zajedničke suradnje u osiguravanju društvenog i gospodarskog oporavka, s nadom u što brži povratak normalnim životnim uvjetima. Sretan i blagoslovljen Božić, te mnogo zdravlja, ljubavi, sreće i uspjeha u predstojećoj 2021. godini želim vam vaša zastupnica u Europskom parlamentu, Željana Zovko.